Danas pravimo krem čorbu od shiitake gljiva. Evo ovdje imam oko 200 grama otprilike shiitake gljiva, jedna glavica crnog luka, malo belog luka u prahu, pola tikvice, natopljeni isceđeni indijski orah koji će dati kremast ukus, jedna šargarepa cijela, pola paprike babure i 3 kašike oljuštenog konopljinog semena. I naravno litra vode. Otprilike će toliko trebati. Pokušat ćemo da napravimo vruću supu tako što ćemo blender ostaviti da radi negdje oko 6 minuta i stavit ću cijele sastojke, što će ujedno biti test za ovaj blender. Znači sve sastojke stavljamo u ovaj blender odmah. Malo belog luka. To je sad od oka. Otprilike jedna mala kaščica radi arome. I soli naravno ćemo staviti. Koristim himalajsku so, naravno s kojom ne treba pretjerivati kao i sa bilo kojom drugom. Krenut ću na low. Evo, nakon 7 minuta rada u najvišem režimu dobili smo vruću supu. Može se vidjeti kako se puši, ja se nadam da se vidi. I možemo je poslužiti. Baš je vruće. Vruća supa za 7 minuta. Zdravo!